Hrvatska je prije pandemije godinama bila u samom svjetskom vrhu prema broju obavljenih transplantacija organa, računajući broj donora na milijun stanovnika. Naša Nikolina Matošević provjerava je li to još uvijek tako ili je došlo do nekih zastoja u vrijeme pandemije. Nikolina. Upravo tako, kao što ste rekla, po broju obavljenih transplantacija Hrvatska je prije pandemije bila među najuspješnijim zemljama svijeta i na samom vrhu zaklade Eurotransplant, neprofitne organizacije i za donaciju i za dijeljenje organa za transplantaciju u 8 europskih zemalja. Nakon pandemije, odnosno tijekom pandemije, priča je ipak nešto drugačija. Općenito je broj transplantacija u svijetu na globalnoj razini u prosjeku pao za 15%, a Hrvatska se našla sa 37% među zemljama s najvišim padom. Više o tome razgovaramo s današnjim gostom, kirurgom na Merkuru, doktorom Stipislavom Jadrijevićem. Dobar vam dan. Dobar dan. Možete nam reći evo koliko je transplantacija napravljeno prije korone i koliko tijekom? Kakva je razlika? Pa, pozdrav vašim gledateljima. Oni moraju znati da u kliničkoj bolnici Merkur se transplantira jetra, bubreg, gušterača i tanko crijevo. Najčešće transplantiramo jetru. Prije korone je bilo oko nekih 120 transplantacija godišnje jetre, 8 do 10 transplantacija simultano bubrega i gušterače, te nekih 50 transplantacija bubrega. Nakon što se pojavila korona, taj broj značajno u početku pao. Mi smo u biti praktički bili zaustavili transplantacijski program gušterače i bubrega i samoga bubrega, naravno i tankog crijeva, s tim da je išla samo transplantacija jetre. U vrijeme one intenzivne korone, onog takozvanog prvog vala, bilo je nekih mjesečno jedno do tri transplantacije. U normalnim uvjetima imamo ih preko 10 mjesečno, jel? Tako da sad, nakon što je korona prošla, mi se vraćamo postepeno onome našem transplantacijskom programu. Praktički svakodnevno ili tjedno imamo više transplantacija različitih organa. Upravo smo sada prije par dana imali simultanu transplantaciju jetre i bubrega kod jednog pacijenta. Jučer smo imali transplantaciju jetre. Znači, u zadnja tri dana smo imali praktički tri organa transplantirana. Kakve su bile liste čekanja tijekom pandemije? Koliko se čekalo i na što najviše? Je li bilo puno onih koji, možemo reći, nisu stigli dočekati svoj red? Pa gledajte, liste čekanja su uvijek iste, više manje. Mi smo uspjevali rješavati te naše liste. Godišnje bi došlo možda novih 100 na transplantaciju jetre za listu pacijenata, 100 bi ih i transplantirali. Praktički smrtnost je bila jako malena. Možda godišnje 1 do 3 pacijenta ne bi dočekali novi organ, ali sad su se liste nešto povećale s obzirom da se je bila smanjio broj transplantacija. Je li moglo sve to, ajmo reći, drugačije? Zašto je došlo do toga? Druga zemlja je jednako pogodila korona, pa prosjek nije toliko pao koliko korona. Ma gledajte, sve zemlje pao je prosjek, jer znate, mi nismo znali ništa o tom virusu tek kad je to krenulo, pogotovo u početku, prvom valu, drugi val. To je dosta bilo panike po tom pitanju. Nismo znali koja je biologija tog virusa, kako će se ponašati transplantirani pacijenti s koronom, jer ti znate sami da ti pacijenti moraju uzimati dodatnu terapiju, oni su imunokompromitirani, terapiju za odbacivanje. I to sve utječe na sam ishod korone. A u početku je ta korona bila puno teža klinička slika. Sad se sve to vraća u normalu. Sad naši pacijenti koji dobiju koronu, imamo dva trenutno na odjelu, nemaju nikakve simptome, ali ih držimo u izolaciji s obzirom da oni su transplantirani prije nekih 20-ak dana, držimo ih u izolaciji da ne bi zarazili druge pacijente, ali inače nemaju nikakve kliničke slike. Iz kojeg je točno razloga došlo do tog pada broja transplantacija? Je li možda bio problem i u distribuciji organa? Pa da, svagdje u cijelom svijetu je pao broj transplantacija, jer nitko nije znao biologiju tog virusa, znate, nitko nije znao što se događa s koronom. Kako će se to na kraju završiti? Sad nešto više znamo i sad se to sve vraća u normalu.
Kakva je uspješnost transplantacije u Hrvatskoj? A gledajte, sve zavisi o pacijenta i njegovom stanju kada on dođe na sam transplantacijski stol. Ukoliko je on ugroženiji, ukoliko mu je taj MELD score veći, vjerojatnost komplikacija je veća, ali ukoliko pacijenti imaju niži MELD score i su u dobrom općem stanju, praktički smrtnost je nula. Kakva je spremnost za doniranje organa u Hrvatskoj? Jesmo li samodostatni u tom području darivanja i presađivanja organa? Gledajte, što se tiče kronične liste za transplantaciju, mi smo dostatni, ali mi smo dio Eurotransplanta baš zbog toga jer ukoliko nam treba hitno organ, ako mi želimo, ako treba našem pacijentu u roku 2 dana organ, mi moramo biti u Eurotransplantu da bi mogli dobiti taj organ iz neke druge zemlje, isto tako i oni dobiju od nas. Tako zvana postoji ta high urgency lista. Pacijenti koji su visoko urgentni, oni moraju u naredna 24 do 48 sati dobiti novi organ. Ukoliko ne dobiju, njihov život će se ugasiti. Jeste i dalje nalazimo na vrhu zaklade? Mi smo na vrhu, smo i ovim putem se zahvaljujem hrvatskim građanima što su toliko altruistični što u biti od svojih najbližih darivaju organe, tako da je trenutno Hrvatska među prvim zemljama u svijetu po eksplantacijskom programu, a samim tim čim imate dobar eksplantacijski program, transplantacijski program slijedi eksplantacijski i u ovom trenutku smo među vodećima zemljama u svijetu po broju transplantacija na milion stanovnika. Vjerojatno je to djelomično zbog onog zakonskog okvira koji imamo da se odmah presađuju, odnosno da odmah postoji mogućnost za doniranje organa nakon što osoba ima moždani udar. Da, to je točno, ali vidite, zakon nama dopušta da mi možemo uzeti organi sa moždano mrtve osobe ukoliko se ona za svog života nije protivila darivanju organa. Ali mi do sada, vjerujte, nikad nismo uzeli organ, a da nismo pitali bližnje. Znači, mi uvijek pitamo familiju, koliko familija dopusti, mi onda idemo u eksplantaciju. Do tada nikad nismo, iako nam to zakon omogućava, mi to nismo primjenjivali. Evo, puno ih priča i o problemima u zdravstvenom sustavu, o odljevu kadrova. Prijeti li možda odljev kadrova urušavanju tog transplantacijskog programa? Za sad u kliničkoj bolnici Merkur nije bilo odljeva kadrova i ja se nadam da će tako i ostati, ali odljev kadrova je svagdje problem u svakoj struci, pa tako i u medicini. Ljudi idu tamo gdje misle da im je bolje i di će se profesionalno moći brže ostvariti. Prijeti li nam zbog toga možda kolaps? Za sad ne. Zdravstvo je velik sustav. U početku kad smo ušli u Europsku uniju, kad su se otvorile granice, puno je mladih liječnika i kolega otišlo i sestara otišlo vani raditi jer su imali bolja materijalna primanja i imali su nekakvu možda znanstvenu satisfakciju da odu tamo raditi, ali sad pomalo se sve to stabilizira i ja vjerujem da će hrvatski zdravstveni sustav, iako je veliki, ima puno problema, znati se boriti sa kadrovima i odljevom kadrova i da će ih biti dovoljno u Hrvatskoj, da nećemo trebati uvoziti druge ljude iz drugih zemalja u naš zdravstveni sustav. Evo, mnogi se također isto žale na sustav, tu su liste čekanja, stanje u bolnicama, priča se i o reformi zdravstvenog sustava. Sada, bi li ona mogla nekako pomoći u sektoru za transplantaciju? Gledajte, zdravstvo je jako veliki sustav i u svakom velikom sustavu vi imate puno problema, ali ima i puno dobrih stvari. To je prekratko je vrijeme da ja dajem svoje sad mišljenje o reformi zdravstvenog sustava, ali sigurno ona treba. Da se smanje troškovi i da se poboljša zdravstvena zaštita svih građana. Koliko ste napravili transplantacija od početka? Do sada smo, mislim, ove godine, od početka godine nešto je slabije išlo. Mislim da smo napravili neki 15 jetara, možda isto toliko bubrega i jednu ili dvije gušterače. Evo, hvala vam puno. Hvala vama i vašim gledateljima. Evo, čuli smo sve informacije, polako se vraćamo onoj situaciji, stanju prije pandemije, no dobra informacija da i dalje stojimo na vrhu zaklade Eurotransplant. Hvala ti, Nikolina. Mi ćemo nastaviti u novom danu sa zdravstvenom temom. Nikolina Matošević javila se uživo.